Ja sam bandera. Ona obična metalna bandera. Za struju. Sarajevska bandera. Iz centra u centru. Mene niko ne primjećuje. Osim kada udari u mene. Glavom ili autom. Od juče me svi primjećuju i svi gledaju u mene. Zato što po meni banderi, neki tipovi noću, lijepe neke slike. Sinoć su došli neki zeleni i na mene nalijepili slike nekog tipa s bradom. Izgleda ko zabrinut. A onda su se pojavili neki plavi, nalijepili slike nekog tipa sa sjedom kosom. Izgleda ko zblanut. Onda su se pojavili neki crveni, nalijepili slike nekog tipa sa ovolikim očima. Izgleda ko pijan. Onda dođeše neki narančasti i oni su nalijepili slike nekog tipa sa ovakvom čubom. Izgleda ako ovaj što je pijan. Ja te man mislim da je kraj, da nema više. Kad predzoru, eto mi opet oni zeleni, pa za njima opet oni plavi, pa crveni, pa narančasti. Ja sam bandera. Moj jedini posao je da stojim i da svjetlim. Da osvjetljavam, da puštam svjetlo. Ja sam vam jedina koja radi najvažniji posao u ovoj zemlji. Samo ja svjetlim. Ja vam tjeram ovu mrakušu, rastjerujem tminu. Da vam nije mene, vi ništa ne biste vidjeli, ni prst pred okom. Neka, neka lijepe, neka, neka. Proći će i ovo. Kada s mene padnu sve slike, sve etikete, svi plakati, ja ću vam se ugasiti. Da, da, ostavit ću vas u mraku. Pa neka vam svijetle zelena, plava, crvena i narančasta svjetla. Moje svjetlo je bijelo, a njihova svjetla su svjetla kuple raja.